hvala vam na dolasku danas ovdje u Sotin. Uzročili smo odavanju počasti 68 žrtava Sotina. 33 godine poslije još uvijek tragamo za 13 mještana Sotina. Danas ćemo otkriti još jednu masovnu grobnicu za ekshumirane mještane Sotina. Biće će to jedna druga masovna grobnica koja se podiže na mjestima gdje su ekshumirani mještani Sotina. 85. masovna grobnica podignuta u Republici Hrvatskoj gdje su počinitelji uslijed velikosrpske agresije ubijali ljude, nakon toga bacili u masovne grobnice, vrlo često su nastavili dalje prikrivati taj svoj zločin, pa su ih prebacivali na sekundarne ili tercijalne grobnice. Jasna je ovo poruka da Republika Hrvatska ne zaboravlja koliko smo žrtvu podnijeli kao narod u Domovinskom ratu. Jasna je poruka da ne zaboravljamo niti jednu od tih naših žrtava. Jasna je poruka i to da još uvijek ovdje iz Sotina tragamo za 13 nestalih osoba. I upravo na tom tragu i naš prvi prioritet, naše usmjerenje, jest svakodnevni napor koji provodimo u procesu pronalaska nestalih osoba. I ovdje, na širem području grada Vukovara, na nekoliko mjesta i ovih dana provodimo probna iskapanja, tragamo za našim nestalima.